Župa Svete Ane na Gornjoj Vežici svečano je proslavila svog suzaštitnika blaženog Alojzija Stepinca. Mistnim slavljem kojega je predvodio Mato Berišić, župnik župe Svetog Ivana Krstitelja, u suslavlju s drugim svećenicima. Život blaženog Alojzija je bio obilježen križem, istaknuo je propovjednik. On je bio svjestan da je čovjekov život put križa, patnje i poteškoća. Znao je i da ne smije šutjeti pred nasiljem i nepravdom svojega doba. Bio je čovjek duboke vjere i velikog pouzdanja u Božju providnost. Bio je vjerodostojan, javno je i autentično svjedočio u koga i što vjeruje. Nama je danas opasnost da upadnemo u zamku, da ne budemo vjerodostojni i autentični, da se postidimo svoje vjere i onoga u koga vjerujemo. Mi često upadamo u tu zamku. Zamku obiteljskog problema, nasilja u obitelji, neprihvaćanja dara života, nemara u kršćanskom suživotu i odgoju. Zatvaramo oči pred patnjom drugih. Bolest nas često baca na koljena, jer nismo spremni prihvatiti i nositi teret križa. Također, slabi smo u odgoju djece, očevi i majke današnjega doba. Žele maksimalno udovoljiti ovozemaljskim užicima svoje djece. I zato iz dana u dan imamo sve više mladih koji su se dali poruku droge, alkohola, kocke, a sve manje onih koji su spremni osnovati obitelj ili svoj život posvetiti Bogu. Takve nas situacije, braćo i sestre, zatvaraju u četiri zida. Takve nam situacije koče pristup jednih prema drugima, jer se stidimo svoga križa. Budimo uvijek poput blaženog Alojzija, spremni na odricanje i žrtvu, spremni iznijeti svoje uvjerljive razloge na kojima se u našem srcu temelji naša nada i pravednost u Bogu. On je to činio blago i s poštovanjem prema svima, jer svojim svjedočanstvom za Boga nije htio sebe isticati, već je htio druge privesti na put spasenja. To je zadaća svakog Kristovog vjernika. Župa Svete Ane u svom oltaru čuva moći ovog blaženika, koje su ugrađene u lipnju 2017. godine, tijekom posvete Nove crkve. On je i suzaštitnik ove riječke župe, koja se njemu na poseban način utječe. To je bila volja i želja nadbiskupa riječkoga, umirovljenoga Ivana Devčića, da župa Svete Ane, koja je najnovija izgrađena, dobije i moći i da stavi pečat, mogli bismo reći, na hrvatskog velikana, Božjeg sveca, da bude i ovdje u gradu Rijeci. Moći su dostavljene 2017. godine, to je potpisao popratno pismo o autentičnosti istih tih moći našeg blaženika, sam kardinal Uzoriti Bozanić, zagrebački nadbiskup i metropolita. Moći su prvoga stupnja, ugrađene su u oltar župne crkve Svete Ane i na vanjsko, izvanjsko štovanje, odnosno u pokaznicu, relikvijar. Prvi stupanj znači da je to tijelo, dio tijela samog našeg blaženika. Za sam blagdan blaženog kardinala Alojzija Stepinca pripremali smo se misama trodnevnicama i klanjanjem pred presvetim. Mise trodnevnice vodili su bivši župnici župe Svete Ane.